Restoran Gladne oči Cerik. Nudimo gotova jela, jela po narudžbi, jela sa roštilja, slatkovodnu i morsku ribu. Radno vrijeme od utorka do nedjelje od 8 do 24 sata. Broj telefona 049 750 160. Samo u Fisu na odjelu gradnje po super cijenama potražite vrata sa štokom Lesomal Hrast 89, vrata metalna 249, LED reflektor 13,90, LED reflektor s lećom 39,90, set višenamjenskog alata 169,90. Kupujte sa zadovoljstvom. Fis. Dobro vam večer, poštovani gledatelji, gledate vijesti Posavske televizije. Paljenjem svijeća i minutom šutnje na spomeniku poginulim braniteljima 108. HVO brigade, sinoć je obilježena večer sjećanja povodom godišnjice Hrvatske zajednice Herceg Bosne i pada grada Vukovara. Mladež Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, organizacije za Brčko distrikt, evo večeras je pripremila i organizirala večer sjećanja u spomen na sjećanje svim braniteljima koji su sudjelovali u Domovinskom ratu kako u Bosni i Hercegovini tako u Republici Hrvatskoj. Pripremili smo paljenje svijeća, odnosno večer sjećanja, tako smo nazvali ovu večer, i u mislima i molitvi zajedničkoj koju ćemo imati sa svećenikom prisjetit ćemo se svih branitelja i žrtava Domovinskog rata kako u Bosni i Hercegovini tako u Republici Hrvatskoj. Za nas je ovo veliki dan samim tim da smo mi organizirali se i već tradicionalno već šesta godina kako organiziramo i odlazak u Vukovar, dakle naših 30-ak momaka, odnosno pripadnika 108. HVO pješačke brigade je otišlo prema Vukovaru kako bi na takav način obilježili i nekako spriječili od zaborava dan što je za nas Hrvate, sve kako u Republici Hrvatskoj, tako i u Bosni i Hercegovini, od veoma, veoma velikog značaja. Ovaj današnji dan, odnosno ovaj događaj sada što vidite ovdje da smo nazočni paljenju svijeća, to organizira Mladež Hrvatske demokratske zajednice. Evo ja osobno i kao bivši ratni zapovjednik i kao član udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata sam neizmjerno zahvalan mladim ljudima koji gaje i njeguju tradicije 108. HVO pješačke brigade, što govori da to ipak neće pasti u zaborav. Mladež Hrvatske demokratske zajednice i Hrvati ovoga kraja već je dugi niz godina na spomeniku 108. HVO pješačke brigade pale svijeće u pomen žrtvama Vukovara, u pomen pada Vukovara 18. studenog, grada u kome su dogodile teški zločini nad civilima i ljudima koji su tamo živjeli, zločin nad cijelim gradom. Ovo spaljenje svijeća je uspomena na sve one koji još uvijek nisu pronađeni nakon pada grada Vukovara, uspomena sve one koji su tamo izgubili svoj život, ali su tako i opomena da se takve situacije nikada više ne dogode, ne samo na ovom prostoru, nego nigdje na svijetu. U gradskoj vijećnici jutros je okončana 97. a započela je 98. redovita sjednica vlade Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Danas je konačno usvojen program utroška sredstava za socijalno zbrinjavanje radnika koji su radili u tvornici obuće ODP Izbor Brčko. Za tu namjenu je u budžetu predviđeno 850.000 konvertibilnih maraka i trenutno je bilo na vladi nekakvih malih nedoumica oko kriterijuma, ali naravno sve se razjasnilo. Na pomoć imaju pravo, znači svi radnici koji su radili do 92. godine u tvornici obuće ODP Izbor Brčko i koji su sad nezaposleni, što znači da u periodu od 92. do ovog sad perioda, da li su nešto negdje zasnivali radni odnos, to neće uticati znači na njihova prava. Svi imaju pravo koji su radili do 92. u ODP Izbor Brčko.
Visina će se naravno razlikovati u zavisnosti od toga koliko dugo je radio u tvornici, znači bit će određeno po mjesecima ili godinama iznos i onda kad vidimo koliko ukupno ima potraživanja, onda ćemo tu sumu podijeliti i odrediti tačan iznos. I ono što je vrlo bitno, znači da moraju biti posljednjih 5 godina prijavljeni na području Brčkog distrikta neprekidno. 850.000 konvertibilnih maraka je izdvojeno u budžetu za te namjene. Ova tačka koju smo podhitno usvojili, to je juče pred kraj radnog vremena, znači došlo iz Ministarstva civilnih poslova zahtjev da davanje saglasnosti za plaćanje transporta vakcina koje Republika Turska donira Bosni i Hercegovini, a prema sporazumu između Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i Republike Turske. Ja moram priznati da su juče pred kraj radnog vremena kad su profaksali ovaj zahtjev, rekli da su već entiteti dali saglasnost, međutim ja sam se jutro čula sa jednim i drugim ministrom i oni ništa ne znaju, tako da je zaključak vlade, znači da mi dajemo saglasnost za izdvajanje sredstava, odnosno za plaćanje transporta ovih vakcina, ukoliko su oba entiteta saglasna sa ovim, znači tek ako se entiteti saglase, naravno i mi ćemo. Izvještaj Direkcije za financije o ostvarenim prihodima i realiziranim rashodima po proračunskim organizacijama za rujan 2015. godine donosi ravnatelj Direkcije za financije Mato Lučić. Dakle, Direkcija za financije do 20. mjeseca za protekli mjesec po odluci vlade Brčkog distrikta dostavlja izvještaj o ostvarenim prihodima i rashodima što se tiče 9. mjeseca. Ostvareni su prihodi u iznosu od 17.370.000 maraka, što čini 1/12 ostvarenih prihoda zacrtano, dakle, za proračun u ovoj fiskalnoj godini. Imamo pojavu da se, nije pojava, nego uvijek se dešava da se porezni prihodi ostvaraju u iznosu od 100% i bit će na razini godine ostvareni sa 100%. Imamo probleme sa planiranjem i ostvarenjem vlastitih prihoda, to su prihodi koji se prikupljaju iznajmljivanjem ili imovine Brčkog distrikta, poljoprivrednog zemljišta, upravljanje sa, recimo, naplatom prihoda od ljetnih bašta i tako dalje. Ti prihodi se ne ostvaruju u zacrtanom nekakvom obliku. I što se tiče proračuna Brčkog distrikta za ovu godinu, garantiram da će porezni prihodi biti ostvareni sa najmanje 100%, a oni jesu najveći dio prihoda iz koji se ovoga puni proračun Brčkog distrikta. Dakle, što se tiče prikupljanja prihoda, situacija je stabilna. Što se tiče rashoda, rashodi su takvi kako jesu determinirani u proračunu. Mi ih ostvarujemo po zahtjevima odjela, ono što je usvojeno u proračunu, to je zakonsko izvršenje. Imali smo, dakle, proračun koji je stavljen van snage, pa odluku o privremenom finansiranju. I sad imamo ponovo proračun na snazi. Ne vidim tu nekakvih velikih problema, bilo je nekakvih nedoumica kod ljudi koji upravljaju rashodima i tu je malo zastalo, dakle, ostvarenje rashoda će vjerojatno biti do kraja godine veće nego u 9. mjesecu, to se svake godine tako dešava. U Brčkom je mještanima dijeljen promidžbeni materijal vezan za način donošenja proračuna. Projekat je finansiran od strane američke ambasade u Bosni i Hercegovini, a cilj je da građanima približimo stavke u budžetu, kompletan budžet, kako se on pravi, na koji način mogu da utiču. Iz tog razloga danas smo građanima podijelili brošure u kojima na najjednostavniji način mogu da pronađu sve te informacije. Također u okviru projekta je nastala i web sajt www.građanizadistrikt.net gdje iste stvari koje u brošuri možemo, one mogu da se pronađu na web sajtu koje je pobornik više te online kampanje, a ne ove kopirane. Cilj je bio samo informisati jer projekat traje duži period, nije striktno nastao samo povodom ove trenutne situacije, ali evo, ako želite razumjeti šta se gore dešava, možete pronaći informacije i na web sajtu i na brošuri. Prvi korak jeste zapravo da sjednite da pročitate brošuru. Ako vas zanima, mada smo evo naišli na par situacija da građane dosta to ne zanima, kao to je politika, ovo ono. Ne, ali ako živite tu, ako se
jer budžet se pravi za građane. Onda mora, ima načina na koji možete da date svoj glas, da djelujete da učestvujete u kreiranju istoga. U spomin na veliku vukovarsku tragediju i u znak sjećanja na sve heroje Vukovara, u Donjoj Mahali je na zanimljiv način obilježena 24. godišnjica pada Vukovara. Ideja je potekla na jednoj sjednici predsjedništva nogometnog kluba Dinamo s namjerom da napravi nešto znakovito u spomin na dan pada Vukovara. Prošle godine upaljenim svijećama složen je natpis Vukovar na tribini stadiona, a ove godine mještani Donje Mahale, mladi i vodstvo kluba otišlo je korak dalje. Preko cijelog terena u dužini 90 metara upaljeno je 1200 komada svijeća i ispisano ime grada heroja Vukovar. Svako slovo je visine 45 metara, a širine 12 metara, s tim da su svijeće specijalno urađene za ovu prigodu. Bilo bi to sve u današnjim vijestima. Ostanite i dalje uz program Posavske televizije, a vijesti gledajte sutra u isto vrijeme.